Rođena u srcu Osmanskog carstva. Među svilom, zlatom i opasnim dvorskim tajnama. Odrasla je u svijetu gdje su žene morale biti mnogo više od lijepih lica. Bila je kći sultana Selima II. I Nurbanu Sultanije. Princeza osmanske krvi. Žena koja je od malih nogu učila kako moć može biti i dar, i prokletstvo. Ovo je priča o Smihan Sultan. Bila je kći sultana Selima II. I Nurbanu Sultanije. Princeza osmanske krvi. Žena koja je od malih nogu učila kako moć može biti i dar, i prokletstvo. Ali nisu svi veliki ljudi Osmanskog carstva rođeni u palačama. Neki su rođeni daleko od zlata, svile i moći. U planinama Balkana, među običnim ljudima, u tišini sela koje nikada nije moglo zamisliti da će iz njega jednog dana izaći čovjek koji će vladati najvećim carstvom svijeta. Mehmed Paša Sokolović. Čovjek kojeg su neki nazivali genijem. Drugi čudovištem. A treći najmoćnijim čovjekom Osmanskog carstva nakon samog sultana. Ali njegova priča nije počela u Istanbulu. Počela je daleko od harema, daleko od palače, daleko od moći. Rođen je kao dječak pravoslavne obitelji na području današnje Bosne ili Srbije. Povjesničari se i danas raspravljaju o njegovom točnom podrijetlu, ali većina vjeruje da je rođen u selu Sokolovići. Tada nitko nije mogao slutiti da će upravo taj dječak jednoga dana postati veliki vezir. Najmoćniji čovjek carstva. Ali Osmansko carstvo imalo je sustav koji je zauvijek mijenjao sudbine djece Balkana. Devširma. Danak u krvi. Osmanske vlasti uzimale su dječake iz kršćanskih obitelji i odvodile ih daleko od njihovih domova. Mnogi roditelji plakali su dok su gledali kako im djecu odvode vojnici carstva. Neki dječaci nikada više nisu vidjeli svoje obitelji. Tako je i mali Bajica, kako se navodno zvao prije dolaska u carstvo, odveden iz svog sela. Njegov stari život tada je nestao. Dobio je novo ime. Novi jezik. Novu vjeru. Novi svijet. Ali ono što je druge slomilo, njega je pretvorilo u nešto mnogo opasnije. Bio je inteligentan, smiren i nevjerojatno sposoban. Vrlo brzo počeo se uzdizati kroz asmenski sustav. Dok su drugi sanjali preživjeti, Mehmed je učio kako vladati. Godinama je služio u vojsci i na dvoru. Promatrao je sultana. Učio dvorske igre. Pametno birao saveznike. A u Osmanskom carstvu, znanje i odanost mogli su čovjeka podići nevjerojatno visoko. Na kraju je stigao do samog vrha. Postao je veliki vezir. Čovjek koji je donosio odluke o ratovima, savezništvima i sudbinama milijuna ljudi. Neki su govorili da je imao gotovo jednaku moć kao sultan. Ali tada se dogodilo nešto što će ga zauvijek povezati s najmoćnijom obitelji carstva. Oženio je unuku Hurem Sultanije. Smihan Sultan. Kćer Selima II. I Nurbanu Sultanije. Unuku žene koja je promijenila povijest Osmanskog carstva. Hurem. Njihov brak nije bio običan brak. U Osmanskom carstvu princeze nisu birale muževe zbog ljubavi. Takvi brakovi bili su politički savezi. A brak između Smihan Sultan i Mehmed Paše Sokolovića bio je znak ogromnog povjerenja i moći. Jer nije svaki muškarac mogao oženiti princezu osmanske krvi. Samo oni kojima je dvor potpuno vjerovao. Njihovo vjenčanje bilo je raskošno. Istanbul je danima slavio. Palača je bila ispunjena svilom, glazbom, mirisima skupocjenih ulja i zlatom koje je sjalo pod svjetlom baklji. Ali iza sjaja dvora skrivale su se i opasne igre moći. Jer asmenski dvor nikada nije bio mirno mjesto. Svaka riječ mogla je postati prijetnja. Svaki pogled mogao je značiti izdaju. A svaka osoba koja se približila prijestolju, ulazila je u svijet opasnih spletki.
Smihan Sultan odrasla je u svijetu gdje su žene harema znale koliko moć može biti opasna. Bila je inteligentna, ponosna i svjesna svog položaja. Neki povjesničari vjeruju da je i sama imala politički utjecaj na dvoru. A Mehmed Paša Sokolović znao je da brak s princezom nije samo čast, nego i ogromna odgovornost. Jer u carstvu milost sultana mogla je trajati godinama. Ali pad je mogao doći u jednoj noći. Nakon vjenčanja, Mehmed Paša Sokolović više nije bio samo veliki vezir. Postao je član same Osmanske dinastije. A to je značilo da se nalazio bliže prijestolju nego gotovo bilo koji čovjek u carstvu. U palači Tapkapi moć nije pripadala samo sultanu. Moć je živjela u hodnicima, u haremima, u šapatima iza zatvorenih vrata. I upravo tamo, među sjenama dvora. Mehmed Paša i Smihan Sultan postali su jedan od najutjecajnijih parova svog vremena. Dok je Selim II više volio vino, zabave i uživanje nego ratovanje, mnogi vjeruju da je stvarna moć carstva sve više prelazila u ruke Mehmed Paše Sokolovića. Neki europski diplomati čak su pisali da Osmanskim carstvom zapravo vlada veliki vezir. I nisu bili daleko od istine. Mehmed Paša vodio je državne poslove, nadzirao vojsku, donosio političke odluke i održavao golemo carstvo stabilnim. Bio je smiren čovjek. Vrlo inteligentan. Ali i opasan kada bi osjetio prijetnju. Na dvoru su svi znali jedno. Nikada nije dobro imati previše moći. Jer što je čovjek bio bliže vrhu, više neprijatelja je imao. Smihan Sultan razumjela je taj svijet bolje od većine ljudi. Odrasla je uz priče o Hurem Sultaniji. Ženi koja je uspjela promijeniti pravila Osmanskog carstva. Ženi koja je iz harema stigla do samog vrha moći. I možda je upravo zato Smihan znala da opstanak na dvoru ne ovisi samo o ljubavi ili obitelji. Ovisi o inteligenciji, o povjerenju i o tome kome ćeš okrenuti leđa prije nego što on okrene leđa tebi. Neki povjesničari vjeruju da je između Smihan Sultan i Mehmed Paše postojao stvaran odnos poštovanja. Drugi vjeruju da je njihov brak bio hladan politički savez. Istina je vjerojatno ostala skrivena iza zidova palače. Ali jedno je sigurno. Bili su nevjerojatno moćni. Smihan Sultan rodila je djecu Mehmed Paši Sokoloviću, a njihova obitelj bila je povezana s najvažnijim ljudima carstva. Njihove palače bile su pune luksuza. Svila iz Perzije, zlato, mramor, fontane, mirisi ruža i tamjana. Ali ni bogatstvo ni moć nisu mogli donijeti sigurnost. Jer Asmenski dvor bio je mjesto gdje su ljudi nestajali preko noći. Ali ni bogatstvo ni moć nisu mogli donijeti sigurnost. Jer Asmenski dvor bio je mjesto gdje su ljudi nestajali preko noći. Otrovi, tajne naredbe, ubojstva, izdaje. To nije bio svijet milosti. Bio je to svijet preživljavanja. Mehmed Paša Sokolović preživio je vladavinu čak 3 sultana. Sulejmana Veličanstvenog, Selima II. I Mjureta III. To je samo po sebi bilo nevjerojatno. Jer većina velikih vezira nije dugo opstajala. Ali Mehmed Paša znao je kako igrati opasnu igru moći. Znao je kada govoriti, kada šutjeti, kada pokazati snagu. Ipak, godine su prolazile. Na dvoru su se pojavili novi ljudi. Novi favoriti. Nova savezništva. A neki su počeli vjerovati da je Mehmed Paša postao previše moćan. Previše utjecajan. Možda čak i opasan za samu dinastiju. I tada su krenule glasine. Šapati po hodnicima. Govorilo se da postoje ljudi koji ga žele mrtvog. Ljudi kojima smeta što čovjek rođen daleko od palače kontrolira sudbinu carstva. Ali Mehmed Paša nije pokazivao strah. Nastavio je raditi kao da je nedodirljiv. Možda je vjerovao da ga položaj štiti. Možda je vjerovao da mu princeza uz bok daje sigurnost. Možda je jednostavno zaboravio jedno pravilo Osmanskog carstva. Nitko nije siguran zauvijek.
Godine 1579. dogodilo se ono čega su se mnogi potajno pribojavali. Mehmed Paša Sokolović napadnut je u Istanbulu. Prema zapisima, napao ga je derviš ili čovjek prerušene namjere. Bio je ranjen nožem. Jedan od najmoćnijih ljudi svijeta pao je usred vlastitog grada. Neki vjeruju da je napad bio djelo usamljenog čovjeka. Drugi vjeruju da iza svega stoje dvorske spletke. Istina nikada nije potpuno razjašnjena. Ali Mehmed Paša ubrzo je umro. Carstvo je izgubilo čovjeka koji ga je godinama držao stabilnim. A Smihan Sultan izgubila je muža. Nakon njegove smrti politička ravnoteža na dvoru počela se mijenjati. Novi ljudi željeli su moć. Nove frakcije borile su se za utjecaj, ambiciji, preživljavanju i svijetu u kojem je jedan pogrešan korak mogao značiti kraj svega. A vrijeme velikog Mehmed Paše polako je postajalo dio prošlosti. Ipak, njegovo ime nije nestalo. Ostao je zapamćen kao jedan od najvećih velikih vezira Osmanskog carstva. Čovjek koji je iz balkanskog sela stigao do samog vrha svijeta. Dječak koji je odveden daleko od doma, a završio kao čovjek koji je odlučivao o sudbinama milijuna ljudi. A uz njega je stajala Smihan Sultan, unuka Hurem Sultanije. Žena rođena među svilom i moći, u svijetu gdje ljubav nikada nije bila jednostavna, a povjerenje je moglo koštati života. I možda upravo zato njihova priča i danas fascinira ljude. Jer nije to samo priča o dvoru. To je priča o moći, ambiciji, preživljavanju i svijetu u kojem je jedan pogrešan korak mogao značiti kraj svega.